Dobro večer svima. Pitali su me da li me treba predstaviti. Ja rekao, već sam ovdje, osjećam kao domaćin, pa šta će me ko predstavljati. Ja se odmah ispričavam na početku, prije par dana sam imao jako upalu grla i ovo nije moj prirodni glas. I inače se uvijek derem jako. Sad mi je prvi put drago što imam mikrofon, pa nadam se da ćete me čuti. To je prva stvar. Druga stvar, kada sam rekao svojim prijateljima da idem o ovome govoriti u Srbiju, Vojvodinu, oni su mi rekli, ali to nije ciljena publika. Ja svojim predavanjem idem po cijeloj Hrvatskoj, govorim o tome, govorim svojim studentima i vjerujte mi, ovo predavanje će biti o hrvatskom slučaju, ali ono ima smisla jedino ako ga svako shvati tako da u svojoj sredini počne kritički gledati na one stvari o kojima ću ja govoriti koje se događaju u Hrvatskoj. Da ne bi netko pomislio da u Srbiji, u Bosni i Hercegovini ili bilo gdje drugdje ne postoji također problem sa revizionizmom. Treća stvar s kojom ću započeti samo ovaj uvod je, dobar šlagvort mi je dao francuski predsjednik Macron, koji je rekao da je patriotizam suprotnost nacionalizmu i da je nacionalizam izdaja. Zbog toga ja ovo svoje predavanje i sve što radim u javnosti svakodnevno u stvari smatram činom patriotizma. To je moj doprinos stvaranju boljeg društva u Hrvatskoj u kojem živim, jer smatram da je nacionalizam stvarno izdaja, a da oni koji se nazivaju patriotima su najčešće jedino nacionalisti. I kao što sam nedavno izjavio, Hrvatsku nikad nitko u prošlosti nije pokrao toliko koliko njezini patrioti, a u stvarnom smislu riječi nacionalisti. Međutim, da krenem odmah u glavu, revizionizam kao termin u stvari ne znači ništa loše. Revidirati znači preispitati, ponovno promisliti neke stvari. Revizionizam, ne da nije loš, nego je on poželjan. Ali revizionizam ne smije biti negacionizam. Revizionizam mora počivati na novim spoznajama, na novo otkrivenim dokumentima, na novim činjenicama, a to je ono što se kod nas ne događa. Što se kod nas događa, o tome ću ja govoriti u sljedećim minutama. I iz naslova da možda obratim pažnju na ovaj podnaslov, ali ću ga bolje opisati kroz svoje predavanje, da li se u Hrvatskoj suočavamo ili obračunavamo sa vlastitom prošlošću, to ću pokušati pokazati. Ja bih krenuo na samom početku od jednog filmića. Ne tog. Aha, sad ćemo sad. Možemo ovo ugasiti možda? Vidjeli ste nekoliko primjera vezanih uz možda najpoznatiji slučaj, a to je upotreba pozdrava, pokliča, kako hoćete, za dom spremni, za kojeg se od prije nekoliko godina pojavila u Hrvatskoj teza da se, odnosno dilema, radi li se o starom hrvatskom pozdravu ili o ustaškom pozdravu. Nas nekoliko
je u startu reagiralo i reklo, znate, za dilemu morate imati nekoliko dokaza s jedne i nekoliko dokaza s druge strane. A reklo, ne postoji niti jedan jedini dokaz da se ikad prije pojave ustaškog pokreta koristio kao pozdrav, a postoje stotine dokumenata, pri čemu i stotine dokumenata kojima se ljudi šalju u Jasenovac, Jadovno ili kuda god, sa tim potpisom, onda to više nije dilema. Međutim, ovdje sam pokazao jednu paletu od jedne bilo koje utakmice nogometne, od jednog poznatog nogometaša, od jedne proslave i od nedavno iz centra Zagreba pred kancelarijom Srpskog narodnog vijeća gdje se okupila šačica ekstremista koja je to izvikivala. Dakle, za dom spremni nema dileme, a da nema dileme ne mislim ja, nego evo recimo stavio sam ovdje, ja se ispričavam možda ako neko neće vidjeti, ja ću probat možda ko može negdje se sjesti bliže. Dakle, za dom spremni je naravno pozdrav koji je bio službeni pozdrav ustaškog pokreta, o tome nema nikakvih dvojbi i nema potrebe da ga se koristi. Ovo nije rekao bilo koji povjesničar, ovo je rekao čovjek po imenu Zlatko Hasanbegović koji je bio ministar kulture, vjerojatno ste čuli za njega, čovjek koji je doktorirao povijest. I dakle, on je rekao nema nikakvog spora o čemu se tu radi. I dakle, svaka dilema, u stvari nije dilema, nema dileme. I na to ja odgovaram svima u Hrvatskoj zadnjih ne znam koliko godina koliko nastupam. Nije dilema da li je nešto ustaško ili ne. Jedina dilema koja postoji zadnjih 30 godina je da li to što je nešto ustaško nama smeta. Da li je? Je. I šta sad s time? Ok. Ja ću krenuti vam pokazivati neke stvari, dakle, i probati izanalizirati kroz niz slučajeva. Dakle, kao što znate, odmah po uspostavi, ja neću držati danas predavanje o povijesti, ali evo, dakle, već sa uspostavom Nezavisne države Hrvatske u travnju 1941. godine, neki od prvih zakona su rasni zakoni, kojima se ograničavaju prava Židovima, Srbima, Romima, isključuju se iz društva, na temelju kojih će onda krenuti istrebljivanje itd. Jedan od potpisa tih raznih zakona je tadašnji ministar u vladi, Mile Budak. Dakle, imamo li rasni zakon? Imamo. Da li je on napisan na rumunskom ili na svahiliju? Nije. Napisan je na hrvatskom. Svako može do njega doći. Svako može doći do toga ko je potpisnik. Ok, idemo dalje. Ovo je jedan od ideologa ustaškog pokreta, ministar u vladi, koji je u nizu svojih izjava rekao narodi u kojima nema, misleći na Srbe, Židove itd., kojima nema vrlina, nemaju prava tražiti za sebe slobodan i nezavisan život. Zato se svaka zajednica uzima za pravo da istrebi, uništi ili bar učini neškodljivima one pojedince itd. itd. Njegovo ime je Julije Makanec. Zašto sam naveo ova dva primjera? Zato što u Hrvatskoj i danas, a u prošlosti u puno više gradova, danas u nekima, postoji ulica čovjeka za kojeg sam malo prije rekao da je potpisivao rasne zakone. Evo, dakle, ovo je konkretno iz Slavonskog Broda. Ovo je, recimo, prije godinu, dvije je u okolici Šibenika je otvoren jedan mul, ne znam, kao mala luka, mul doktora Mile Budaka, a ovo je Bjelovar, gdje je ulica Julija Makanca, malo prije spomenutog. Dakle, zašto sam ovo naveo kao primjer? Ovdje se ne radi o dilemi. Mi znamo što su ti ljudi govorili, što su potpisivali i koje su posljedice njihovih činova, pa unatoč tome imamo ulice. Ili da preskočim u današnje vrijeme, kako da ja ili bilo ko drugi predaje u osnovnoj školi učeniku i govori da je Nezavisna država Hrvatska bila zlo, što piše u udžbeniku, a onda taj učenik digne ruku i kaže, ali čekajte, ja živim u ulici dr. Mile Budaka, ja živim u ulici Julija Makanca. Kako? Dakle, ako su oni ministri u toj vladi, te države, a mi tu državu smatramo lošom, šta tu onda nema? Idemo dalje, čisto da vam navedem neke primjere. Ovo je recimo jedan časopis koji se zove Vojna povijest, koji je do nedavno imao jednu malu rubriku na početku da se
novine, dakle časopis, preporučio za upotrebu u svim osnovnim i srednjim školama u Republici Hrvatskoj. Pa je onda to jedna druga vlada, između ostalog sam ja sudjelovao u tome, smo to maknuli da se ne koristi. Ovo je naslovnica sa Jurom Francetićem, zapovjednikom Crne legije, gdje su oni uvijek vadili, govorimo mi o četnicima i o ustašama i tako dalje. Međutim, naravno, govori se, ali kako se govori? Ovo je tekst o Juri Francetiću iz ove, iz ove publikacije, gdje je Juri Francetić prikazan kao patriot, kao nekakav bon vivant, kao heroj. Tekst počinje s riječima karizmatični zapovjednik elitne Crne legije, Jure Francetić, a završava na ilustraciji, sad ovdje ne vidite ilustraciju, on je na ilustraciji u nekakvom kožnom kaputu, na ilustraciji u poznatom kožnom kaputu i visokim čizmama nedostaje mu samo fotografski aparat oko vrata. To je čovjek, zapovjednik Crne legije, elitne postrojbe ustaške vojske, koji je, dakle, odgovoran za progone, smrt nedužnog stanovništva, se prikazuje kao nekakav simpatičan heroj kojega su pada u ruke partizanima koji ga namjeravaju zamijeniti, ali umire od zadobivenih rana i tako dalje. Dakle, oni koji su ga još, srpski seljaci naravno, kad mu se avion sruši, još su oni krivi. Ovo je pokušaj, često, skoro svake godine postoji pokušaj da se, gdje je on živio, dakle u okolici Slunja, da se postavi spomen ploča, ovdje piše slava ovdje umrlom legendarnom borcu protiv četnika, hrvatskom vitezu Juri Francetiću. Idemo dalje. Ovo je, u stvari ovako, prije nekog vremena bio sam na jednoj tribini koje organizira društvo Privrednik u Zagrebu i govorili smo o revizionizmu, pojavio se čovjek koji je dijelio papire, on je došao ispred društva za istraživanje trostrukog logora Jasenovac. Intencija, namjera tog društva je pokazati da je Jasenovac postojao prije Stare Gradiška, prije rata, za vrijeme rata i nakon rata, pri čemu je za vrijeme rata bio radni logor. U njemu su većinom bili internirani djelatni protivnici Nezavisne države Hrvatske, pretežno Hrvati. I u Jasenovačkom logoru nije bilo masovnih serijskih ubojstava. 1941. je bilo 800 ljudi. Taj čovjek je na opće zaprepaštenje zagrebački Srbin, koji je jedan od najaktivnijih ljudi u tom društvu, koji je inače autor, pokazat ću vam kasnije njegovu knjigu, i koji obično, kada napadaju mene, desni mediji, ovi, oni onda kažu, gledaj ovoga Hrvoja, buni se, a jel im Srbin, kojemu su djed i baka bili Srbi u NDH, on im kaže da nije to bio i sad on se gure i govori da je bio. Dakle, to je društvo za istraživanje trostrukog logora Jasenovac. Vlada, točnije Ministarstvo branitelja, je prošle godine pomoglo neku publikaciju ovog društva koje je apsolutno revizionističko. Da se razumijemo, ja uvijek, malo mi je jezik možda nekad prebrz, možda bi trebao promisliti što govorim u ovom vremenu u kojem vas svako za svašto može tužiti, ali mene su prije jedno, prije par godina su me zvali iz medija i rekli kako vaša struka komentira ovakve navode. Ja sam rekao, gledajte, to nije pitanje za moju, nego za medicinsku struku. I onda su me tužili, da sam time rekao da su ludi. Pa sad, vi procijenite. Idemo dalje. Dakle, ovo je, još uvijek smo u današnjici, a ja ću onda odvrtiti priču unazad da vidite zašto je ovo danas u Hrvatskoj tako kako je. Ovo je, recimo, obilježje jedne stranke, minorne, ali je to legitimna stranka koja ima svoju zastavu na kojoj piše za dom spremni. Onda sam si malo dao truda, pa sam išao dalje. Na jednoj stranici jedne stranke sam pronašao jedan plakat koji je meni bio nekud poznat. Za one koji ne vide, piše braniti čast i slobodu Hrvatske, vrhovna je dužnost svakog Hrvata. Meni je taj plakat od nekuda bio poznat i onda sam malo si dao truda i pronašao
taj citat je citat od Ante Pavelića, braniti čast i slobodu Hrvatske, vrhovna dužnost svakog Hrvata, a taj plakat koji se nalazi danas na službenoj stranici jedne političke stranke, u stvari izgleda ovako, ima samo jednu malu, kao što vidite, promjenu, a to je slovo U, jer je to originalni ustaški plakat kojega danas se koristi, jer to je još jedno od obilježja o kojima mogu kasnije pričati, hrabrih, herojskih ustaša danas, koji uvijek pokušavaju biti ustaše, a da to nekako nisu. Idemo još danas. Ovo je jedna od stranica koju vodi jedna povjesničarka, koja je i doktor znanosti. Ovo je, recimo, konkretno sam izvukao, gdje je naravno Francetić, ali čak ide se toliko daleko da se razmišlja o reviziji sudskog procesa Dinku Šakiću, kao jednom od zapovjednika Jasenovca. Ovo je, recimo, film, dokumentarac poznat Jakova Sedlara, Jasenovac istina, koji je, mi smo dokazali čitav niz falsifikata, grubih falsifikata. Tako čak da je stranicu Vjesnika iz 45. godine u Photoshopu preuredio, ali ovdje, i da ne bi se niko uvredio, ali vjerojatno mlađi znaju, čak je fullo font, dakle stavio je font iz 2016. godine, dakle na tu naslovnu stranicu. Inače, Sedlar je napravio novi film, bila je u subotu premijera, zove se 100 godina srpskog terora nad Hrvatima, od Karađorđevića do Vučića i Pupovca, ali glavne zvijezde u tom filmu smo ja i još par mojih kolega kao izdajnici i kao srpski kolaboracionisti ili što god bili. Evo, to je knjiga koja je nedavno izašla, to je taj čovjek, Radni logor Jasenovac. Dakle, Jasenovac je bio mjesto gdje su dolazili oni koji su bili protiv države i tamo su radili. Ili, recimo, nedavno je bila promocija knjige Život Vjekoslava Maksa Luburića, generala Drinjanina. Vidite ga ovdje sa, ne vidite, dobro, drži u ruci golubicu. Maks Luburić je bio zapovjednik UNSOVE treće službe koja je bila zadužena za sve koncentracijske logore. Maks Luburić je u jesen 41. godine bio u Njemačkoj na obuci u Sachsenhausenu i tako dalje, da bi onda to prenio ovdje. O njemu se danas pišu knjige kao čovjeku sa golubicom i promocije su trebale biti u nekoliko, što nije slučajno, crkvenih institucija u Hrvatskoj. O tome možemo kasnije. Ili recimo, ove prošle godine, kao što znate, 20, možda ne znam da li je u Srbiji, ali u Hrvatskoj, mislim da je u cijeloj Europskoj uniji, 28. prvi je dan sjećanja na žrtve holokausta. Tog dana, istog dana, ovo je bilo par dana ranije jer je padalo na taj datum, je bilo u Zagrebu otvorenje jedne izložbe posvećene holokaustu. Ja sam govorio, a sad zamislite, dakle, ovako to izgleda. Ja govorim u ovoj prostori o tome, a par stotina metara dalje se održava tribina Jasenovac, lažni mit. Dakle, na dan sjećanja na žrtve holokausta. Stavio sam ovo, inače ne stavljam i ne bi smio ovo, molim vas da se ne fotografira, ne koristi, jer je policija trenutno u istrazi. Dakle, ovo su neka od pisama prijetećih koja ja dobivam gotovo svakodnevno. Zbog ovog prvog, ovdje sam neki dan bio na policiji, jer piše da ono što nisu četnici učinili 91. i ubili te, sad bi imali jednog izdajnika manje, to će, nije prosto nego da dovrši se ono što srbočetnici nisu. Moje ime je problem, dakle, treba bi biti Srbislav, ne Hrvoje, i tako dalje, i tako dalje. Naravno, ovi branitelji ponosni ustaše, kao što vidite kako se potpisuju, uvijek u toj hrabrosti i brzini zaborave se potpisati, naravno. Oko ovoga traje istraga, ne mislim da će se nešto dogoditi, ali eto. Ok, ovo je bio uvod, u stvari, u priču šta danas imamo. Često se kaže, ovako je, nakon Karamarka, nakon Hasanbegovića u zadnjih 5 godina. Nije. Ovako je, zbog toga što smo od 90-ih imamo antifašizam s figom u džepu, zato što se licemerno odnosimo prema najmračnijem periodu hrvatske povijesti. Pa dakle, da se vratimo odmah unazad, nema spora da je historiografija i nastava povijesti nakon Drugog svjetskog rata, 90. godine bila i
ideologizirana i tendenciozna i selektivna. Svi ste, ne svi, ovde 90% ljudi koliko vidim, možda malo manje, su išli u školu u onom periodu. I znaju dobro o čemu se nije učilo, a o čemu se učilo i previše. Nema spora. Nema spora da je komunizam vrvio kroz svaku ili marksizam. Nema spora da su se naglašavali dobri primjeri, a gurali po tepih loših primjeri. Drugim rječima, da je stvoren jedan narativ crno-bijeli, dobri, loši momci, i da je naravno narodnooslobodilačka borba i komunizam su glorificirani, a svi kolaboranti, nema crno-bijelo, svi su bili demonizirani i prikazivani kao loši. E sad, što je problem Hrvatske, hrvatskog društva danas, koji nije u tolikoj mjeri zahvatio niti jedno drugo društvo, bez obzira na revizionizme, i u Češkoj, i u Slovačkoj, i u Poljskoj, i u Srbiji, i tako dalje, ono što se dogodilo u Hrvatskoj je nešto ipak puno specifičnije. A to je ovo. 45. godine je iz tada nezavisne države Hrvatske je uspjelo deseci tisuća ljudi, među kojima političari NDH, vojni zapovjednici ustaške vojske su uspjeli se spasiti, prvo u Italiju, a zatim u Argentinu, Paragvaj, Australiju, Ameriku, Njemačku itd. itd. Ti ljudi žive u svojim zajednicama i oni imaju svoj narativ. Sve suprotno, odnosno gotovo isto, ali suprotno. I taj narativ je ideologiziran, tendenciozan, selektivan. On naravno, nezavisna država Hrvatska je san. Ona je, dakle, i naglasak je na 10. travnju, 10.4. 41. nastala je država. E pa onda ćemo malo preskočiti 4 godine i onda imamo Blajburg, kada je dakle ubijeno zbilja, barem 40-50 tisuća ljudi. Dakle, imamo herojstvo, imamo žrtvu. Ovo između, pa dobro, ne možemo sad baš na sve obratiti pažnju. Ja bih ovdje napravio jednu digresiju koju uvijek kažem, kada sam ja počeo studirati, sa mnom je došao studirati dečko iz Australije, iz dijaspore. I on meni kaže, Hrvoje, ja sam prvi put sad ovdje, ja dođem ovdje, veli, pa ja nisam znao da Bosna nije u Hrvatskoj. Veli, pa mi smo doma imali kartu do Drine, veli, ja jednog dana prije što ću doći, pitam tatu, tata, čiji je Željo klub? Veli, pa hrvatski. A Velež iz Mostara, pa isto hrvatski. Veli, ja dođem ovdje, vidim da, kaže, ja nisam nikad imao dodira. Dakle, tad nema interneta, nema knjiga koje on može čitati, on nema dodira sa drugim predstavnicima i tako dalje. Kaže on meni, veli, dobro, Ivane, je li istina da ste vi tamo svi bili za Pavelića? On meni kaže, nemoj vjerovat, nije istina, moji su bili za Luburića. Ovoga. Tako da, hoću vam reći, taj dečko je okej, dečko. I on je, kao što je Drago Pilsen, za kojega ste možda čuli, koji je isto tako odrastao u Argentini, u okruženju ustaškom koji je došao, kad je prvi put došao, vidio je to potpuno drugo od onoga što je on tamo učio. I potpuno je okrenuo priču. Mnogi jesu, ali mnogi nisu. I to je veliki, jedan od velikih problema Hrvatske od 90-ih. Što za razliku od srpske, recimo četničke dijaspore, ili ne znam, koja nije toliko brojna, nije toliko utjecajna. Ja jedan put kada sam snimao jednu seriju, onda sam rekao, pa dajte mi neke te stare četnike, ako imaju negdje u Kanadi, Americi. Onda mi je rekao, ma nemaj, to su ti sve seljaci, obični ljudi koji su tad bili sa sela, šta će ti oni danas sa 80 godina pričati, ne znaju više. Međutim, ovdje ste imali ministre u vladi, imali ste intelektualce koji su bili u tom sustavu, koji su, dakle, oni ili njihovi potomci su 90. godine došli nazad. To vam je, dakle, otprilike kao da ekipa iz Paragvaja, ona njemačka, dio njih ili njihovi potomak, se vrati u Njemačku i kaže, e sad bi mi malo govorili kako mi mislimo da je izgledala povijest od 33. do 45. godine. E sad, 90. godine mi smo se nekako, da sad ne ulazim, da me ne shvatite krivo i ne uzimate za riječ, puno toga u Jugoslaviji nije valjalo, ja puno toga branim, puno toga ističem kao svijetli primjer, kao uzor,
ali složit ćemo se svi da je to moglo biti daleko bolje. Demokratizacija na ovaj, na onaj način, mogućnost izražavanja kritičkih stavova, sve to stoji. I nekako su se svi ponadali da bi to trebalo, dakle, da ćemo, ako ništa, period Drugog svjetskog rata i onoga nakon rata, jugoslavenski socijalistički period, odnos prema emigraciji jednoj, drugoj, trećoj, da ćemo tome pristupiti objektivno, znanstveno, na temelju novih činjenica, dokumenta. Međutim, to se nije dogodilo. Kada bi netko sada neki, ajmo uzeti, iz Nikaragve ili iz Finske, počeo malo gledati Hrvatsku 90. 91. Dakle, na stranu sad rat. Rekao bi, pa ova zemlja je par excellence antifašistička. Jer ko su osnivači? Dakle, ne znam da li prepoznajete ovoga čovjeka tu, možda vam je jasniji ovdje ili jasniji ovdje. Dakle, to je mladi partizan, general Jugoslavenske narodne armije, a onda kasnije prvi predsjednik Hrvatske, Franjo Tuđman. Dakle, čovjek je bio partizan, bio je general JNA. Ili recimo drugi, mladi partizan, general Janko Bobetko. Ili, evo, treći, mladi partizan, general, zapovjednik Hrvatske vojske, Martin Špegelj. Dakle, imate vrlo utjecajne, sad ovdje nisam spomenuo Manovića, nisam spomenuo Boljkovca, čitav niz drugih ljudi. Ajmo dalje. Ustav. Pazite, mi u Ustavu imamo da Hrvatska izričito da je nastala nasuprot proglašenju NDH, a na temelju ZAVNOH-a. Čak se i kasnije spominje Narodna republika Hrvatska socijalistička. Dakle, čak i u Ustavu imamo to. Ili, Hrvatska ima, ja mislim da je jedina zemlja u regiji koja ima službeni praznik, dan antifašističke borbe. Ovdje sam stavio, ne morate ovo sve čitati, ja ću vam samo prepričati. Ovo je telegram upućen Vladi Janiću Capi, prvom organizatoru, dakle komandantu prvog partizanskog sisačkog partizanskog odreda koji nastaje 22. lipnja 6. mjeseca 1941. godine. Kada on umire 1991. dolazi mu telegram u kojem se kaže da je general legendarna ličnost antifašističke borbe hrvatskog naroda, da je komunistička stranka Hrvatske da je pružio primjer nacionalnog poštenja, antifašističke zastave. To mu je poslao Franjo Tuđman, njegovoj obitelji, 4.5. kada je umro 1991. godine. Mnogi će se pitati zašto baš Vladi Janiću Capi. Odgovor možda leži i u ovoj slici. Ovo je jedno užičko kolo koje plešu Vlado Janić Capo i Franjo Tuđman 59. u personalnoj upravi JNA, gdje je Capo bio šef zapovjednik Franji Tuđman koji će onda ostati raditi. Ok, idemo dalje. Danas, odnosno kada se počelo pričati o tome da li taj Za dom spremni, možemo o njemu govoriti, ok, možda je bio on i nekad nešto prije, ali je on u Domovinskom ratu postao nešto drugo, pa sad dakle on je opran ili kako već se koriste mi. Ovo je jedan citat od nepoznatog čovjeka, zapovjednika, koji kaže mi ne želimo poveznice s Drugim svjetskim ratom, nama je temelj Domovinski rat. Međutim, da li je to istina? I to je ono što ja cijelo vrijeme govorim, što je u stvari licemjerje. Sintagma stari hrvatski pozdrav nije postala 90. godina. Oni koji ju tada koriste su ponosni što je to ustaški pozdrav. Tako drugim riječima, danas se neke brani od nečega od čega oni sami ne žele biti obranjeni. Da vam to dokažem, pokažem vam sad, od sad nadalje nekoliko izjava iz recimo 90. godina. Ovo je prvo izjava Dobroslava Parage, osnivača HOS-a i predsjednika HSP-a iz 92. godine, koji kaže to je duh hrvatskog borca koji danas gine s imenom poglavnika na ustima sa slovima nezavisne države Hrvatske. Ne znam da li znate, dakle HOS je inače nije termin koji je nastao 90. godina. U Drugom svjetskom ratu su postojalo domobranstvo i postojala je ustaška vojnica. 44. godine se oni spajaju u Hrvatske oružane snage, odnosno HOS. Ovdje će samo dobiti drugim Hrvatske obrambene snage. Dakle, ovo kaže, ili Ante Đapić, drugi čovjek po važnosti, kaže HSP nikad nije krio
svoje veze s NDH, s desnim travnjem i s ustaškim pokretom. Ovo govorim i uvijek to pokušavam naglasiti onima koji danas govore ne, mi to smo koristili do 91. ali to nema veze s onim iz 41. Dakle, ne da nema veze, nego je baš zbog toga korišteno. E, neće, vjerojatno neće ovdje raditi, pa ću samo da... Dobro. Dakle, oni koji kažu da nije imalo to veze tada, da je to korišteno jednostavno u tom trenutku, evo možda da se pokaže da nije baš u potpunosti točno. Ovo je postrojavanje bojne Rafael Boban HOS-a u Splitu, pa evo poslušajte, ja se pričavam glasno, ali samo da čujete. Dakle, toliko o tome kako u stvari to iz 91. nije imalo nikakve veze sa onim iz... sa onim iz 41. godine. Pokazujem vam nekoliko izjava zašto ono što se danas u Hrvatskoj događa, kako je to u stvari normalizirano od 90. godina. Ovo je recimo... Isti taj Ante Đapić koji inače, kao što znate, prije nekoliko godina je bio gradonačelnik Osijeka. Dan antifašističke borbe može biti samo dan nacionalne izdaje i sramote kada se grupa kriminalaca odmetnula protiv svoje države. Pazite, to je 98. Ili recimo, jedina je krivnja ustaškog pokreta u tome što nije uspio, 96. Ili recimo, jedan od zapovjednika HOS-a, Anto Prkačin, prva NDH-zija puno je bolje riješila srpsko i muslimansko pitanje nego ova koju smo stvorili 90. Ili vrhunac licemjerna, pročitat ću vam ovo sad, pazite, to je jedan također. Ako se neki ogranak nazvao imenom doktora Pavelića, to ne treba značiti da smo mi neonacisti. Zašto se neko njemačko ili austrijsko udruženje soboslikara ne bi nazvalo imenom Adolfa Hitlera, s obzirom na to da je on također bio i soboslikar? Zar ih zbog toga treba optužiti za nacizam? Dakle, to je to licemjerje i to je ta, ali to je taj trenutak kada u javnom prostoru sve postaje normalno. Sve se može izjaviti, o svemu se može pričati, sve dobiva pravo na nekakvu normalnost. Čovjek kojeg, za kojeg ste vjerojatno čuli, pjevač, Marko Perković Thompson, kaže: ja sam nastupao i u Americi i u Australiji. Nema hrvatskog kluba koji mi nije darovao Poglavnikovu ili Francetićevu sliku. To je isto kao da netko dođe u Split i vi mu darujete sliku Svetog Duje. Ili recimo jedan obskurni lik ovdje iz istočne Hrvatske, poglavnik dr. Ante Pavelić bio je previše popustljiv prema Srbima. Osnivao je za njih izgladnjile i prljave sabirne logore za oporavak, a oni ga poslije optužili da su tu bili istrebljivani. Dakle, ovo su sve, ili evo recimo, ovo je jedan svećenik, pater Ivan Lasić, ne moramo sad tu, evo, samo zadnje, NDH je bila dar Boži. Inače, taj Vjekoslav Lasić svake godine služi misu zadušnicu za Antu Pavelića. O onome što sam govorio o povratku ljudi iz emigracije, možda najbolji da objasnim prvo, ne znam da li netko zna, dakle Srećko Pšeničnik, on je zet Ante Pavelića, oženio je njegovu kćerku. On u emigraciji izdaje list koji se zove Nezavisna država Hrvatska i onda on počinje izlaziti i u Hrvatskoj. Zanimljivo je, dakle, pogledajte njegovu izjavu, 98. Dr. Ante Pavelić kao vrhovnik države imao je dužnost državu braniti od svih onih koji su je napadali i rušili. Hrvatske vlasti nisu progonile nikoga zbog svoje vjerske ili rasne pripadnosti, ali su se sticajem prilika najviše baš ovi elementi našli među odmetnicima i rušiteljima. Najbolje je meni ipak, pardon, njegov komentar. Kao što znate, Pavelić je uspio pobjeći, većina jer je iz jednog razloga, a većina je otišla na Blajburg. Kako to objašnjava Srećko Pšeničnik? Pavelić je na povlačenje išao skupa s narodom, samo što je on išao preko Rogaške Slatine, a nije se zadržavao. Dakle, jedan zanimljiv. E sad, ako hoćete vidjeti kako izgleda Srećko Pšeničnik, to vam je, dakle, ovaj ovdje čovjek, ne
Zlatko Hasanbegović, mladi, niti Velimir Bujanec, voditelj emisije Bujica. Ovo je, dakle, druženje mladih hrvatskih desničara sa Srećkom Pšeničnikom negde tamo sredinom 90-ih godina. Dakle, ovo je budući ministar kulture Hrvatske i danas ugledni političar, za neke naravno ugledni. Ovo je jedan od najspornijih citata, da vidite da nisu to govorili samo obskurni likovi. Tadašnji predsjednik Sabora, Nedeljko Mihanović, kaže o Jasenovcu i predstavnici Međunarodnog Crvenog križa, koji su tijekom rata više puta posjećivali Jasenovac, utvrdili su da on nije ni lječilište, ni mučilište. Čak što više, gostima je bio priređen i kraći kulturni program, u sklopu kojeg su izvedeni dijelovi iz Male Florami, koji logoraši ne bi mogli uvježbati bez dozvole nadređenih, što također govori o karakteru Jasenovca. Dakle, ovo je visoko pozicionirani član HDZ-a i predsjednik Sabora, parlamenta. Dakle, sve ovo što sam naveo pokazuje od 90. godina kako je stvarana atmosfera u kojoj možda oni najgore stvari, dakle, nije, i o tome ćemo doći kroz udžbenike, nije se moglo glasno čuti od ljudi koji su ključni, iako vidimo da baš nije ni to točno, veličanje nezavisne države Hrvatske, ali sa svih strana drugih su takve izjave dolazile i one su stvarale na neki način te termine, te ljude, te nekakve vojne zapovjednike, te političare, kao nekakve normalne ličnosti. S druge strane, što se događa? Ovo se događa sa hrvatskim fašizmom, a ovo se događa paralelno sa hrvatskim antifašizmom. Od 45. do 90. godine, dakle nakon Drugog svjetskog rata, izgrađeno je u Hrvatskoj otprilike oko 6.000 spomenika NOB-a, narodnooslobodilačke borbe. U 10 godina, od 90. do 2000, oko 3.500 ih je uništeno. Većina ne uništenih su, naravno, kad malo vidite, dakle i danas kako ih gleda, gdje je ko za koga glasa, Istra, Primorje, Zagorje, Međugorje. Zanimljivo je da rušenja nije bilo po Srbiji toliko na ovaj način. Naravno, Makedonija gradi spomenike, niti u Sloveniji, ali je bilo u Republici Srpskoj Krajini, gdje se opet rušilo iz drugih. Dakle, ovdje se rušilo kao iz tog antipartizanskog, ali pro-ustaškog, a ovdje se ruši sa nekakvih pro-četničkih pozicija, ali opet partizani drapaju, bez obzira što je najveći broj partizana su bili Srbi u tom trenutku na tom mjestu. Par stotina ih je obnovljeno, oni glavni naravno ne. I ono što je još također važno spomenuti, 90. godina iz hrvatskih knjižnica je uništeno gotovo 3 milijuna knjiga. Na ćirilici, na ekavici, o Titu, o marksizmu, o partizanima, o ovome, o onome, dakle, su nestale. Neke su otišle u rezališta, neke su otišle u kontejnere i tako dalje, i tako dalje. Da vidite kako to izgleda u praksi. 68. godine podignut u tom svijetu najveći apstraktni spomenik na svijetu. Radio ga je Vojin Bakić u Kamenskoj, kraj Požege, narodu Slavonije, prekrasan, monumentalan, dakle, samo možda da vam malo samo približim, ovo ovdje je čovjek. Dakle, da vidite koliki je spomenik. 91. godine on je ovako završio, kapitalno dijelo, a dečki su se morali ipak pohvaliti tim činom, tako da su se i slikali kraj porušenog spomenika. Nisu ga uspjeli odjednom, jer ovaj teren je dosta trusan i pa je dobri su temelji, tako da su oni morali dolaziti nekoliko dana, postavljati eksploziv da bi ga mogli srušiti. Ili recimo iznad Splita, Košute, spomenik splitskom partizanskom odredu, izgleda ovako. Ili recimo moj Sisak, u centru grada bio je Kršinićev spomenik, Fran Kršinić, ustanku. Imate dakle jedno postolje, kameno, granitno, i jednu kompoziciju likova, muškarac, žena, borci, seljaci i tako dalje. Međutim, problem je naravno pronađen, osim u tome što se radi o partizanima,
u ovom tu detalju, kojeg nitko nikad prije nije vidio od svih nas koji živimo, niti to ikad bio. Dakle, ovoj djevojci je pronađen da ona u stvari pokazuje tri prsta. Taj spomenik je, kao što vidite, ovak sad izgleda. Evo, to je mjesto spomenika. Ili recimo, meni najdraži i najtužniji prizor. Ovo je moja gimnazija u kojoj sam ja išao u školu i u kojoj sam ja kasnije predavao. Ovo su učenici, dakle iz redova učenika ove gimnazije dali su svoje živote za slobodu domovine i to su sad imena hrvatskih učenika, srpskih, židovskih i tako dalje. Dakle, pazite, to su dečki i cure koji su imali 18, 19 godina, koji nisu doživjeli ni Blajburg, niti Goli otok, niti Udbu, niti Miloševića, Šešelja, Tuđmana, koga god. Dakle, ti su mladići i djevojke otišli u rat zato što su njihove susjede, njihove prijatelje, njihove rođake odvodili u koncentracijske logore samo zato što se drugačije zovu. Ta ploča se nalazi, kao što vidite, ovdje. Nje više nema. Ali, da ne bi mislili da je samo problem u NOB-u i partizanima, ovo je Gospić, ovo je veliki spomenik najvećem čovjeku. Namjerno neću reći ni nacionalnost, ništa, on je jednostavno najveći čovjek. Na tom mjestu je danas spomenik Vile Velebita. Dakle, Nikola Tesla nema tu mjesta. I evo još ću nekoliko minuta posvetiti, pa možemo naravno, i ako ima vremena, možemo naravno i popričati malo, volio bi eventualno ako ima kakvih pitanja. Nastava povijesti je iskorištena odmah kao oružje. Sad bi tu Macron i ja bi se složili ne za patriotizam, iako je tako predstavljena, nego u principu za nacionalizam. Dakle, trebalo je stvoriti novi narativ, trebalo je pojačati taj identitet koji se stvarao i naravno stalno se spominje taj termin službena istina. I sad opet imamo dakle, udžbenike, kad ih usporedite s onima do 90. godine, imate obrnutu situaciju. Ako se do 90. godine isticalo bratstvo, jedinstvo, solidarnost, suživot, zajednička borba, sada sve obrnuto da bi se pokazalo da rat koji u tom trenutku traje između Hrvata, Srba, ovih ili onih, u stvari nije slučajan, nego da on kroz povijest ima svoje uzroke zašto se u stvari događa u tom trenutku. Ili kao što je, ovo ja mislim iz Glasa koncila 2005. godine, udžbenik mora biti napisan s hrvatskog stajališta i njemu moraju biti iznesene hrvatske istine. Ovdje malo prije sam dao jednu izjavu i pitala me novinarka, dakle, kada ćemo pronaći povijesnu istinu? Nema povijesne istine, nema jedne povijesne istine. Kao što nema nitko od vas u vašem životu kada se prisjeti nekog događaja oko kojeg se suprotstavio s nekim članom obitelji, pa da sad pitamo oboje što misle, koja je istina, bit će barem dvije istine. Kad imamo u pitanju milijune ljudi, kad imamo u pitanju države, naravno da ne možemo očekivati da svi imaju jednu jedinstvenu istinu. Ali to ni nije cilj. Cilj je dakle da imamo različite perspektive, da pokušamo na neki način shvatiti jedni drugi, da bar imamo empatiju prema zločinima, da imamo nultu toleranciju prema zločincima, to bi trebalo biti. Dakle, da onaj dječak uplakan 91. godine koji bježi iz svoje hrvatske kuće na Baniji, koji odlazi u progonstvo, kojemu su zapalili kuću, ubili oca, da shvatimo njegovu priču, ali isto tako da 95. godine me shvatimo priču onog malog dječaka Srbina koji odlazi iz Hrvatske i gdje ćemo onda Hrvati ubiti djeda ili oca, zapaliti kuću, protjerati njegovu obitelj itd. Šta je istina od toga? Obje su istine. Zašto ne bismo govorili o takvim stvarima na takav način? Zašto ne bismo osudili sve zločince, osudili sve zločine i pokazali žrtvu, pokazali empatiju prema takvim slučajevima gdje god i u ime koga oni bili počinjeni. Ja ću vam sada još pokazati za kraj samo primjere i tu moram napraviti jednu digresiju. Ovo su udžbenici Hrvatske iz 90-ih. Situacija se bitno popravila. To ne znači da je idealna, ne znači da nema puno prostora za
poboljšanje i ja mislim prije svega kao povjesničar, kao neko koji je radio svojevremeno prije fakulteta i u školi, mislim da je važan sadržaj, ali da je još možda važnija metoda kako se uči povijest, što u stvari je cilj nastave povijesti, kritičko promišljanje, analiziranje i tako dalje. Mislim da tu ima još puno prostora, ali ovo iz 90-ih je bilo stravično. I napriču drugu digresiju, nažalost, srpski udžbenici povijesti su također i u metodičkom i u sadržajnom smislu blaga katastrofa. Još uvijek. Dakle, ovo sam izdvojit ću u neke primjere Hrvatske. Dakle, ovaj recimo udžbenik za 4 razred gimnazije i 2 razred rukovne. Koja je intencija ovih sada citata? Da vidite kako ne može se reći NDH super, ne može se reći da su ustaše super, ali onda se pokušava relativizirati gdje god se može, kako god se može. Pa su, sve smo mi to nešto napravili zašto su nas drugi ili nismo mi to baš tako htjeli, ali eto, kad već Njemci ili ne bi mi protiv Srba da Srbi nisu prije toga bili tako zločisti. Dakle, ustaše su sljedeći rasističku politiku nacističke Njemačke, činili zločine i tako, protiv Židova i Cigana, a također i protiv Srba, osobito zbog njihove priješnje hegemonističke politike, te pojave četnika i tako dalje i tako dalje. Ne spominje se broj žrtava, a kad se govori o Jasenovcu, više se govori o HSS-ovcima o Jasenovcu. Naravno, dakle, to prijašnje hegemonističko ponašanje, zamislite, dakle, ovdje su neki od vas su porijeklom iz Hrvatske, dakle, kada se prisjetite baki, djedova, iz Like, Korduna, Banije, polupismenog ili nepismenog stanovništva i onda da te ljude neko dovodi u ikakvu vezu sa hegemonističkom politikom dvora u Beogradu. To je, dakle, slično. Naravno, kada se govori o NDH, kao što vidite, spominje se tu zločini, ali i ono, je to zločin, ali to je ipak i država hrvatskog naroda, kulturni znanstveni razvitak i tako dalje. A kad se govori o četnicima, pazite sad dakle kako se govori o četnicima. Četnički teror, to je jedna onaka rubrika za one koji žele znati više. Ljudima bi odrezivali ili razmrskavali glave, izrezivali grkljane, vadili oči, rezali uši, nosove, ruke, noge, gulili kožu s glave i tijela, odrezivali spolna organe, nabijali ljude na kolac, pekli na ognju, trgali nokte s ruku itd. Dakle, a ustaše su, zbog toga su slijedili na cijeću, počinili su neke zločine. Udžbenik za 8. razred, pod pritiskom Njemačke, zločini se čine uglavnom protiv protivnika i neželjenih osoba, ali imamo i pojavu toga da bilo je zločina, ali većina ih umira od zaraznih bolesti, od iscrpljenosti, od nehigijene itd. itd. Naravno, nestankom Jugoslavenske države prestalo je sveobuhvatno nasilje nad hrvatskom nacionalnom kulturom, te ona u NDH doživjela razvoj. Ničime se to ne argumentira, koje su to činjenice na temelju kojih se govori da se doživio razvoj. I tako dalje, i tako dalje. U ovome, dakle, udžbeniku niti jedna riječ o stradanju Srba. Ali nije to samo o periodu Drugog svjetskog rata. Ono što je trebalo ocrniti također je socijalistički period. Pogledajte, dakle, sad neke od... Dakle, ovo su neki od naslova koji su, dakle, mladima koji je u školi, dakle, vrlo sugestivni. Dakle, podčinjeni položaj Hrvata, Hrvatska u okovima sustava Druge Jugoslavije. E, ovo mi je jako zanimljivo, ja ću vam prepričati u stvari samo dio. Kaže, dakle, koliko su ti komunisti bili glupi u stvari, ništa nisu razumjeli. Kaže, stvaralački sposobne ljude često su poprijeko gledali komunisti. Jer njima nadređeni nesposobni rukovoditelji nisu zapravo uvijek ni shvaćali što ti sposobni ljudi mogu, predlažu i za što se zalažu. Uz sve to, da bi se što više sputalo i onemogućilo Hrvate, nametao im se teret krivnje, ustaške i tako dalje. Srbi su bili ravnopravniji i tako dalje. I onda je ovo najzanimljiviji dio po meni. Pa i sam Tito, iako Hrvat, nikada javno nije isticao da je Hrvat, a mnoge je puta izjavio da je Jugoslaven, potičući time i druge Hrvate da ga i u tome slijede. Mnoge hrvatske pjesme kao Lijepa naša, Ustani bane, nisu se smjele pjevati. Jedina socijalistička republika u Jugoslaviji koja je imala himnu je Hrvatska. I ta himna je Lijepa naša. Sa potpuno istim riječima kojima i danas.
Srbija nije imala himnu. Nije Makedonija, ni Crna Gora, ni Bosna, ni Slovenija, ni Makedonija. Samo Hrvatska. Dakle, toliko tome da se nije smjela pjevati. A to da se Tito nije izjašnjavao i da se ljudi nisu izjašnjavali, mislim, jednostavno je pogledati popise stanovništva. U Hrvatskoj na vrhuncu je možda bilo 7 do 8% Jugoslavena. Uglavnom su ljudi bili Hrvati. I to, zanimljivo, najviše Jugoslavena je bilo, da li neko pogađa gdje? Ne, gdje? Nije Srba. U Dalmaciji. Makarska je bila grad sa najviše Jugoslavena. Bilo je naravno iz mješovitih brakova, također, to je. Mislim, da napravim jednu digresiju, ne znam da li znate, 918. godine, sad smo u tom periodu predujedinjenje. Jugoslavenstvo će biti najjače u Dalmaciji. Josip Smodlaka zove, dakle, kada se u Hrvatskoj saboru vode diskusije, trebamo li se ujediniti, ne, pa Radić kaže da, ali nemojmo srljati kao guske u maglu. I tako se to rasteže, kraj je rat je gotov, Smodlaka, najpoznati političar Hrvat iz Dalmacije, šalje, piše u Zagreb i kaže, ako vi budete odugovlačili, mi ćemo se ujediniti sa Srbijom sami, Dalmacija. Evo recimo još par samo, dakle, položaj Hrvata, Hrvatske inferioran u odnosu na Srbe. Pazite, ovo je naslov iz udžbenika. SFRJ koja je u biti Srboslavija. To je naslov. Srbizirani sustav vlasti i tako dalje. I okej, okay, zadnje što mislim reći, što se u stvari dogodilo i zašto danas imamo ovakvu situaciju? Iz više razloga. Prvi razlog je naravno što na situaciju u Hrvatskoj 90. godina počinju utjecati ljudi koji se nisu slagali, što je za očekivati, sa sustavom koji je bio do tog trenutka. Antikomunisti, velik broj političkih zatvorenika, velik broj, oni koji su bili u zatvorima i tako dalje. I ono što ja ističem, a to je dakle povratak političkih emigranata koji počinju predstavljati važan faktor u političkom životu, u ekonomskom životu, u obrambenom životu i koji sada kažu sve ok, ali dakle, mi ćemo pomagati, ali ne može baš sad da su naši onda roditelji, da vi njih prikazujete kao zločince. Nedavno na u jednoj emisiji televizijskoj su bili gosti Đapić i ovaj Prkačin i onda oni kažu u jednom trenutku, kaže Prkačin Đapiću, veli, Ante, si ti čuo onog klasiča šta on govori? On govori da su ustaše bili zločinci, a moj i tvoj djed su bili ustaše. Pa kako da mi govorimo njima da su zločinci? To je ta, dakle, nažalost, taj mentalni sklop koji je... Međutim, uz ideološki, svakako važan, neizostavan faktor je i rat. U Hrvatskoj se događa, ja neću sad ulaziti u rat, 90. godina, da bi nas to odvuklo u drugu temu, ali u Hrvatskoj se događa jedna inverzija. Umjesto da se proučava 20. stoljeće, kako bi se shvatilo ono što nam se događa krajem 80. i početkom 90. u Hrvatskoj se kroz prizmu 90. počinje procjenjivati cijelo 20. stoljeće. Dakle, da li mi izlazimo ratom iz Jugoslavije? Da. Drugim riječima, ta Jugoslavija, ako sad ne valja, nije nikad valja. Da li naše gradove bombardiraju tenkovi JNA? Da. Jesu li oni sljednici partizanske vojske? Jesu. Onda ni ti partizani nikad nisu mogli biti dobri. Ili navešću vam, dakle, najbolji primjer, ja često koristim taj Ivo Gošten, moj kolega, bivši profesor, u jednom trenutku ambasador Hrvatske u Parizu. Uhvatili su ga u uredu, iza njega je bila slika Josipa Broza Tita u partizanskoj uniformi. Donio je zato što, bar je meni tako rekao, u jednom kafiću je naletio gdje su rekli, neki stari rekao da se prenosi s koljena na koljeno, da je u tom kafiću Tito pred 30. godina dolazio i ovaj rekao, ja kad dođem sljedeći put u Hrvatsku, uzet ću sliku i donjeću vam je. U međuvremenu je dao neki intervju i pokazala se slika Tita. Desni portali su krenuli s napadima, ali kojim napadima? Jeste li vidjeli kakvu sliku drži Gošten za sebe? Sliku Tita, ali kakvu sliku? Sliku Tita u uniformi, kako je major Šljivančanin imao kada je rušio Vukovar. To je to. To vam je ista stvar kao što danas mladim Hrvatima, dobro oni više o tome ne razmišljaju, ali prije 10 godina, kad kažete četnik, nitko nije mislio na Kostu Pečanca ili na Dražu Mihajlovića, nego
je to bio Šešelj, to je bio ne znam ko u tom trenutku, ili ne znam, kada se govori među mladim Srbima, Ustašama, ne misli niko na Maksa Luburića, misli na Gotovinu, na ovoga ili onoga. To je dakle to da mi u stvari kroz 90. smo počeli gledati cijeli period 20. stoljeća. Tako da mi u stvari imamo kroz prizmu 90-ih se obračunavamo sa onim iz svime od prije. I treća stvar s kojom završavam, kako u svemu tome još dodatno dolazi do rehabilitacije onda ustaštva. Po meni, to je moja teorija, ne mogu reći da je ničim potkrepljena, ali kad malo pogledate scenarij 91. godine, Hrvatska, Hrvati traže neovisnost, bore se protiv komunizma, protiv Jugoslavije i problem na ovaj ili onaj način predstavljaju Srbi. Kada u povijesti Hrvatske je bio sličan scenarij? Nije bio s Matijom Gubcem, nije bio sa Zrinskim i Frankopanima, niti sa knezovima Branimirom i Trpimirom, nego bio 41. godine, kada Hrvatska hoće neovisnost, bori se protiv Jugoslavije, protiv komunizma i kada problem vidi u Srbima. Tako na mala vrata, zanemarujući zločine, zanemarujući genocid, zanemarujući holokaust, logore, kolaboraciju sa Hitlerom, Mussolinijem, predaju teritorija, fokusira se na činjenicu da su se ti ljudi borili za Hrvatsku državu. I da su je dobili kakvu takvu, ali su je dobili. I tako ti ustaše postaju romantični patrioti, borci za samostalnu Hrvatsku i tako, između ostalog, na mala vrata i do dan danas, ono što ste vidjeli na početku, kroz razne novine, kroz razne izjave, oni su uvijek tu negdje. Imaju imena ulica, o njima se piše u novinama, nije decidirano jesu li, da, jesu i ovo, ali su i ovo, i tako dalje, i tako dalje. Završit ću s time, ja smatram nužnim ovo što govorim, govoriti. Govorim to u Hrvatskoj, gdje god stignem, gdje god me pozovu, jer smatram to svojim patriotskim činom. Ja želim živjeti u društvu u kojem se niti jedan zločinac neće opravdavati, tolerirati u ime koga god on bio počinjen i ko god bio žrtva s druge strane. Jer nije problem revizionizma da li će ti revizionisti promijeniti prošlost. Neće oni promijeniti. Mogu govoriti 100 puta da je Jasenovac nije postojao. Mogu govoriti da Auschwitz nije postojao. Mogu govoriti da je Maks Luburić bio jedan hipi pjesnik koji je propovijedao mir na svijetu. To je manji problem. Neće oni to promijeniti. Ono što nam treba svima biti problem, i nama u Hrvatskoj, i vama u Srbiji, ovima u Njemačkoj, onima u Poljskoj, ti ljudi koji su u stanju tolerirati zločine, veličati zločince u prošlosti, ja se bojim šta su ti ljudi u stanju učiniti sutra u nekim novim okolnostima. Zločinci uvijek postoje, oni su uvijek među nama. Pitanje je samo da li su mainstream ili su nekakvi, da tako kažemo, ekstremi, obskurni, kojima se više bavi pravosuđe nego povijesna struka. Zato mislim, dakle, ovo moje predavanje bi volio da nakon njega ili u nekom drugoj situaciji, bilo gdje, da dođe netko ko će progovoriti o stanju u Srbiji. Ja cijelo vrijeme govorim da trebam mjesti u vlastitom kući, u vlastitom dvorištu i ja to radim. Ne znam kako je situacija ovdje, ko se bavi ovdje. I ovdje ima puno materijala, vi to dobro znate, s čime bi se trebalo boriti, revizionističkih, svakakvih, koje, kada pogledate novine, imate osjećaj, ne da je rat završio jučer, nego kao da će sutra početi. Evo, hvala vam.